ćemo govoriti o jednom velikom sigurnosnom problemu, govorit ćemo o hrvatskoj policiji. Naime, u Hrvatskoj danas ima 16.000 hrvatskih policajaca redarstvenika i nerijetko su izloženi nasilju. Najkompetentniji za tu temu, ne samo u klubu Hrvatske suverenista, nego u Hrvatskom saboru je i jedan od zapovjednika Hrvatske specijalne policije, general Željko Sačić, pa će zapravo i on govoriti o ovoj temi. Već. Dakle, svjedoci smo ovog strašnog nemilog događaja nasilja gdje se neki dan u srijedu u jednom normalnom rutinskom poslu suprotstavila jedna razuverena rulja nekakvih nasilnika blizu Zagreba i naši policajci i dvojica bili su spriječeni obavljanju službene radnje, što je samo po sebi neshvatljivo, nedopustivo, zgražavajuće, da danas u Hrvatskoj imamo zapravo situaciju kao u nekakvoj nesređenoj, pravno nesigurnoj državi u kojoj se osnovni atributi te države ne poštivaju. Pa mi svi znademo da je policija ta i svaki policajac je taj koji u svoje službeno vrijeme predstavlja i Hrvatski sabor, i Hrvatsku vladu, i hrvatske sudove, i svaku hrvatsku instituciju, jer on u svojoj odori ili van odore svojom značkom pod znakom Republike Hrvatske zapravo predstavlja suverenu Republiku Hrvatsku. Ko se suprotstavlja njegovim radnjama zakonitim, utemeljenim na Ustavu, on je neprijatelj ustavnog poretka Republike Hrvatske. Naravno, nije ista razina da li to čini neka pijanica, neka protuha, individualni nasilnik ili to čini razulerena banda, grupa nasilnika koja nasiljem želi spriječiti provođenje Ustava i zakona. Niko u ovoj hrvatskoj državi ne može biti niti je bio u prilici da stvara paralelnu vlast. Državna sila je jasna, ona je stavljena u ruke hrvatskoj policiji i hrvatska policija, hrvatska država mora učiniti sve da toj policiji osigura zakonito obavljanje poslova. Oni koji se tome suprotstavljaju, a imaju, godišnje ih je oko 100-110, neki su individualni, ali ovo je slučaj sad jednog kolektivnog linča, pokušaja linča hrvatske policije, u koji se naš ministar, ravnatelj policije, premijer Plenković, uopće nisu u vas. Kada je ovdje, nažalost, bio ovaj strašan događaj pucanja na policiju na Markovom trgu, mi smo digli Hrvatsku na noge, opravdano, i osudili taj čin. Međutim, kada se to dogodi pozari Boku, ili u Međimurju, ili u Vukovaru, to prolazi kao da se ništa nije dogodilo. Pa nisu ti policajci, to su nečija djeca. Ti ljudi riskiraju svoj život, sad će riskirati invaliditet, život, zdravlje za 4.500 kuna, štiteći nas, a mi ćemo krenuti glavu od njih. Hrvatski suverenisti su ti koji će im osigurati potporu i na koje se mogu osloniti u svakom trenutku. A ministra Božinovića, ravnatelja policije, pozivamo i prozivamo da učini sve uvjete kako bi hrvatska policija mogla zakonito obnašati svoju dužnost.